Na riječkom karnevalu bilo je više od 10.000 sudionika. U povorci različite kulture i svjetovi. Nije nedostajalo ni aktualne politike. Draga moja Kolinda, šta ti misliš? Ni lijevo, ni desno, ni naprijed, ni nazad. Ja sam mlada partizanka. Malo sukladno sa ovim političkim raspoloženjem. Damama i ženama ratnicama pridružio se Hrčak Hrki, službena maskota europskih sveučilišnih igara Rijeka Zagreb. Najbolji dan u godini, najbolji. Mi smo slumbera doma, i mi smo slumbera doma. U međunarodnoj povorci sudjelovalo je 14 skupina iz inozemstva. Ovo je naš drugi put ovdje u Rijeci i smatramo da je to jedan od najljepših karnevala u Europi u kojoj smo mi bili. Mi smo Indijanci, najdivlji tuvaregi. A pozdraviti se neće još do dugo u noć.